stvarno, ja ne želim nikakve nemire. Ali želim da se čuje javna, slobodna riječ. Dajte, to su ljudi iz Hrvatske. Pa vi brani. Vi brani. Ne brani neko deset. Ljudi, ovo je javni prostor za toalete, Treba tražiti sjednicu kolegijuma predsjednika Skupštine. Daj da vidimo to. Predsjednik Skupštine Republike Srpske. Pustite i nas. Pustite i nas. Ne ugrožavamo nikog. Želimo slobodnu javnu riječ. A ko je vama javio da mi ne možemo ući? Ko je ta osoba? Ovdje ne samo da kažem, vidite, znači, samo javna riječ ovdje. Evo, molimo i mi vas da nas pustite, ne ugrožavamo nikog. Glasat ćemo za povećanje plata vaših. I nas probajte samo Obave. ne ugrožavamo nikog, zaista. Daj, pustite ljudi, nema smisla.